Problem, međutim, evo imamo podatke da prosvjetni radnici baš nisu zainteresirani za cijepljenje, s druge strane turistički radnici žele to napraviti. Kako motivirati ljude, kako im objasniti da sada trebaju to doista i napraviti s obzirom na situaciju u kojoj se nalazimo? A što se mene tiče, stvari su tu postavljene vrlo precizno. Dakle, što je zadaća vlade? Dakle, država je, ponavljam još jednom, osigurala dovoljnu količinu cjepiva. Dakle, do kraja drugog tromjeseća imat ćemo na raspolaganju više od 3,1 milijun doza. Dakle, to teoretski da sada naši epidemiolozi i zdravstveni stručnjaci kažu cijepite najprije sve prvom dozom, mi možemo gotovo procijepiti praktički svu populaciju iznad 18 godina. Dakle, u toj smo situaciji u narednih 70 dana. I to je preduvjet, to je pretpostavka. Dakle, mi smo osigurali materijal. Današnji sastanak i rad i zadaća koju ima ministar zdravstva i dr. Capak, koji je na čelu Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, pa onda je cijela piramida, je da tehnički organiziraju cijepljenje u sljedećih 70 dana. Na našim sugrađanima da jednostavno vide što se zbiva oko njih. Ako imamo, nažalost, više od 6600 preminulih sad, ako je ovo najveća pandemija u zadnjih 100 godina, ako nismo imali ovakvu zdravstvenu, gospodarsku, financijsku, socijalnu krizu, cijepljenje je najbolji način da se prevenira zaraza COVID-om, onda odabir između cijepljenja i necijepljenja bi onome ko se želi informirati adekvatno trebao biti prilično jednostavno. I stoga ja i ovaj put apeliram na sve naše sugrađane da se cijepe. Dok su preporuke Svjetske zdravstvene organizacije, Europske agencije za lijekove, Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, Ministarstva zdravstva, svih stručnjaka, liječnika takve da koristi od cijepljenja znatno nadmašuju rizike određenih nuspojava koje su se vidjela oko nekih cjepiva, onda trebamo poklanjati povjerenje struci. To je struka i postoji. I zato je stav vlade da apeliramo na sve da se cijepe. Da li su te ankete o kojima govorite sada, bilo da je riječ o prosvjetnim djelatnicima, nešto bilo i u zdravstvu, ja koliko znam, a to me danas izvijestila ministrica Brnjac, ogroman interes turističkih radnika da se procijepe što prije.